Prije 25 godina u Osijeku je osnovana 68. bojna vojne policije koja je pokrivala područje 5 slavonskih županija, a kroz koju je do kraja rata prošlo 1200 pripadnika. Kako vojna policija nije imala samo zadatak održavati red i sigurnost na ratnim područjima, već je često i sudjelovala u borbenim akcijama, život je izgubilo 13 pripadnika, a više od 100 ih je ranjeno. Posebnost ovogodišnje proslave osnutka 68. bojne vojne policije bilo je otkrivanje spomen obilježja ispred Umjetničke akademije, koja je za vrijeme rata bila sjedište ove bojne. Poveznica prošlosti, sadašnjosti i budućnosti ovom su prigodom bili studenti akademije, ujedno i autori spomen obilježja. Službeni dio proslave osnutka zaključen je svečanom akademijom na Poljoprivrednom fakultetu. 3 godine od početka rada na stabiliziranju financija čelnici općine Čepin predstavili su rezultate svojih napora. Naime, nakon preuzimanja vodstva općine, proračun je iznosio 14 milijuna kuna i bio dovoljan tek za hladni pogon. Najnoviji, upravo usvojen proračun iznosi 59 milijuna kuna. Njima je obuhvaćen niz investicija koje će realizirati od iduće godine, najavio je načelnik Dražen Tonkovac. U prvom redu to su izgradnja poduzetničke zone i biciklističke staze, tržnice, obnova dvorca Adamović, zidina Kolođvar i drugo. Uz ostale izvore proračun se pojačano puni kroz korekcije cijena komunalne naknade i prihoda od poljoprivrednog zemljišta, a od iduće godine izvor prihoda trebao bi biti još veći zbog porezne reforme. Naime, temeljem novih kriterija o indeksu razvijenosti, Čepin bi trebao biti svrstan u takozvanu drugu skupinu, pa bi od poreza i prireza trebao prihodovati 5 milijuna kuna. Ovoga petka i subote u Eseker centru u središtu grada bit će održan 3. festival vina, delicija i ugodnog življenja Vajnos. Prošlogodišnje izdanje festivala posjetile su čak 3000 ljudi, stoga su organizatori ovoga puta izabrali veći prostor u kojem će 60 izlagača predstaviti svoje proizvode, od vina preko sira i suhomesnatih proizvoda do slastica. Novitet 3. Vajnosa je i festivalska vinoteka koja će zainteresiranim posjetiteljima omogućiti i kupnju degustiranoga. I ovaj festival podržala gradska uprava uvrstivši ga u program obilježavanja dana grada, a sve sa ciljem da bi Osijek mogao postati vinska metropola, čemu se nadaju i proizvođači okupljeni u udrugu Graševina Kroatika. Uz vinare iz našega kraja i čitave Hrvatske, građanima će se predstaviti i gosti iz Mađarske i Srbije. Na festival ćete moći ući i na ulaz iz Šamačke i ona iz Ribarske od 14 do 21 sat. U večernjim satima organizirani su after party. Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje u povodu dana sjećanja na žrtvu Vukovara donirao je osnovnim i srednjim školama Vukovara komplete vrijednih institutskih književnih izdanja. Riječ je o naslovima prvi školski pravopis hrvatskog jezika, početno pisanje na hrvatskom jeziku, 555 jezičnih savjeta, hrvatski pravopis, hrvatski na maturi sa zadacima za vježbu i školski riječnik hrvatskog jezika. Uz prigodan školski program u osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića, kojem su prisustvovali i svi ravnatelji vukovarskih škola, na dobivenoj su donaciji predstavnicima Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje zahvalili zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavličak i pročelnica upravnog odjela za društvene djelatnosti Ana Živ. Ivanović. Športski invalidski odbojkaški klub HVIDRA Osijek ostvario je zapažen uspjeh plasmanom u finali i osvajanjem 2. mjesta na završnici Kupa Hrvatske, koja je pod pokroviteljstvom Ministarstva branitelja i supokroviteljstvom Hrvatskog paraolimpijskog odbora održana u Vukovaru. U dvorani u Borovu naselju nastupilo je 13 ekipa s približno 150 invalida odbojkaša, među kojima je i hrvatska ženska reprezentacija u sjedećoj odbojci. Odbojkaši HVIDRA Osijek do finala su došli pobjedama nad Novskom i Siskom te polufinalnom pobjedom nad Kninom. U finalu je bolja od Osječana bila momčad Zagreba rezultatom 3:0. Invalidskom odbojkaškom klubu Zagreb bila je ovo 9. titula u 10. izdanju Kupa Hrvatske. Jednom su osvajači kupa bili odbojkaši HVIDRA Osijek. Nastavlja se razdoblje stabilnog zimskog vremena. Širom zemlje bit će pretežno sunčano, iako će u unutrašnjosti u prvom dijelu dana biti mjestimične magle ili niske naoblake, ponegdje moguće i dugotrajnije. U kopnenim će predjelima zapuhati slab vjetar južnih smjerova, većinom jugozapadni. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj će se Hrvatskoj kretati između -7 i -2 stupnja. Najviše dnevne temperature će biti uglavnom od 4 do 6 Celzijevih.